Hercegovine, bit će puno lakše zagovarati donošenje pozitivnih odluka na formaciji Europskog vijeća ili vijeća ministara o Bosni i Hercegovini nego ako se neki od tih zakona ne donesu. Također, dobro je što će u Bosnu i Hercegovinu uskoro doći i predsjednica komisije i to prije nego što oni izađu sa svojim izvješćem o svakoj pojedinoj zemlji, a to izvješće će biti u prvih 10 dana studenoga, da i kod tog posjeta bude jasna i politička volja, ali isto tako i konkretne operativne zakonske aktivnosti i mjere koje će ovdje Bosna i Hercegovina poduzimati. I ta poruka je po mom sudu ključna i važna jer je moment sad. Do godine cijela Europska unija ide u europske izbore, u godini europskih izbora i institucionalnih promjena nije realno očekivati jednak fokus, jednak prioritet bilo kojoj temi, osim ovih kriznih, a njih sada ima na pretek, a ove redovite kao što su institucionalne odluke o koracima naprijed u procesu proširenja, tada će biti u manjem fokusu. To govori iskustvo i to znamo da je izgledan scenarij tijekom 24. godine. Također, želio bih potaknuti Bosnu i Hercegovinu i rekao sam to gospođi Krišto, da unaprijedimo našu suradnju u temi suzbijanja nezakonitih migracija. I Bosna i Hercegovina i Hrvatska nalaze se na takozvanoj istočno-mediteranskoj i zapadno-balkanskoj ruti. Pravo rješenje za pitanje nezakonitih migracija je rješavati taj problem na izvorištu. Nažalost, tih izvorišta je puno. Puno je regija i zemalja u svijetu koje su nestabilne, koje su opterećene ratovima, koje su opterećene sukobima, koje su opterećene siromaštvom, nefunkcionalnim i doslovno slabo funkcionalnim i društvima i državama, pa i klimatskim promjenama. I svi ti problemi utječu na dinamiku nezakonitih migracija, a ona se odvija putem sada već izrazito dobro organiziranih skupina krijumčara. To više nije ad hoc posao, to je dobro uhodani i lukrativan biznis na temelju kojeg mnogi, na nesreći mnogih ljudi, stječu veliko bogatstvo, a nerijetko takvi migranti ne dođu do svoje destinacije, što često vidimo na Mediteranu i primjeru srednje mediteranske rute. U tom kontekstu Hrvatska želi sa Bosnom i Hercegovinom još snažniju suradnju policija, što znači značajniju kontrolu granice, bolju suradnju u području readmisije, te sklapanje sporazuma, kad je riječ o Bosni i Hercegovini sa Frontexom. Smatramo da bi on mogao pomoći Bosni i Hercegovini u situaciji u kojoj se ona danas nalazi. A isto tako apeliram i ono što jest jedan od uvjeta za priključivanje Europskoj uniji, to je usklađivanje politike viznog režima prema trećim zemljama kad je riječ o Bosni i Hercegovini s onim što postoji u Europskoj uniji. Na taj način bi se sa nekoliko poteza moglo spriječiti i prevenirati dolazak većeg broja nezakonitih migranata i u Bosnu i Hercegovinu, a kasnije i njihova nastojanja da pređu granicu prema Hrvatskoj. Također, želim kazati danas jednu temu, ja ću reći sam, pa pretpostavljam da bi bila među pitanjima. Ona se tiče zbrinjavanja nuklearnog i to nisko i slabo radioaktivnog otpada, dakle pitanja Čerkezovca. Od našeg zadnjeg susreta, koji je bio na sastanku Vijeća ministara i Vlade Republike Hrvatske zajedničkoj sjednici u lipnju ove godine, kada smo i o tome raspravljali, mi smo održali sastanak međudržavnog povjerenstva između Hrvatske i Slovenije. I dogovorili smo da postojeći sustav, a to je zbrinjavanje u okviru same nuklearke Krško, ostane na snazi do iza 2028. godine, čime na neki način relaksiramo ovu temu i u bosansko-hercegovačkoj javnosti i u Hrvatskoj i nastavit ćemo razgovore sa Slovenijom, a naravno i Bosnom i Hercegovinom sukladno dobrosusjedskim odnosima i sukladno svim pravilima koje se tiču ove važne teme, a znam da je ta tema uvijek nekako u interesu kad god imamo susret, pa evo da ovu informaciju podijelimo sa bosansko-hercegovačkom javnosti. Mi smo naravno razgovarali i o sigurnosnim pitanjima u onim dijelovima svijeta koji su u europskom okruženju i o ruskoj agresiji na Ukrajinu, ali i o
Hamasovom napadu na Izrael, terorističkom napadu. Mi smo osudili taj napad kao Hrvatska. Naravno da smatramo da Izrael ima pravo na svoju sigurnost i samoobranu, ali da u tom procesu itekako treba poštovati međunarodno pravo, humanitarno pravo. Želimo da bude što manje civilnih žrtava u ovom sukobu koji sada eskalira. I isto tako se zalažemo da se spriječi regionalna eskalacija s obzirom na moguće negativne i to velike posljedice i za taj dio svijeta, a onda i za Europu. I na tom tragu vodimo našu politiku i podržavamo sve napore na razini Europske unije da se uputi humanitarna pomoć u Gazu palestinskom narodu. Evo, to je ukratko ono što je danas bilo na dnevnom redu, s tim da ponavljam da je Hrvatska spremna pomoći Bosni i Hercegovini oko južne plinske interkonekcije. Smatramo da je to dugoročno važno za energetsku neovisnost, sigurnost Bosne i Hercegovine. Znamo koliko je Hrvatskoj izgradnja LNG terminala na Krku bila korisna i dobra. Iz toga bismo, s obzirom na već dogovorenu investiciju o povećanju kapaciteta LNG terminala sa 2,9 milijardi kubika plina na 6,1 milijardu kubika plina godišnje, željeli da dio tog plina u suradnju koju već imamo sa Mađarskom, sa Slovenijom, izgledno sa Austrijom i Bavarskom, također stavimo u funkciju energetske neovisnosti Bosne i Hercegovine. Hvala vam. Hvala lijepo. S obzirom na dalji program delegacije, idemo sa dva pitanja, zaista više nećemo moći. Prvo pitanje naše kolege iz Hrvatske, izvolite, samo se predstavite, kom je pitanje upućeno. Primaknite se. Dobar dan, Marija Jurić, RTL Televizija. Gospodine Plenkoviću, zašto je potreban Frontex na granici sa Bosnom i Hercegovinom? I jeste li dobili odgovor gospođe Krišto kad se može očekivati i hoće li Hrvatska pojačati kontrole na svojim granicama s Bosnom i Hercegovinom? I je li Bosna i Hercegovina digla svoje mjere sigurnosti u ovom trenutku? Hvala lijepo. Može. Pa što se tiče odnosa Bosne i Hercegovine i Frontexa, kao što znate, u tijeku su razgovori i pregovori o potpisivanju sporazuma o suradnji. Naša pozicija, pa čak i zajednička pozicija Hrvatske i Slovenije prije nekoliko tjedana na razini ministara unutarnjih poslova, bila je da bi bilo vrlo korisno, s obzirom da u Bosni i Hercegovini ima priljev vrlo velikog broja nezakonitih migranata, da bi tu uloga Frontexa bila korisna. Što se tiče Hrvatske, mi imamo 6700 graničnih policajaca koji čuvaju hrvatsku granicu i s te strane smo mi jasno rekli da Hrvatska ima i snage i načine da čuva svoju granicu, ali da je pitanje izlaska iz Bosne i Hercegovine nešto pri čemu bi iskustva Frontexa mogla pomoći.